gledaju u Kristu, rado vas gledam i rado vas pozdravljam. Želim u ovo hladno vrijeme da se u našem srcu ugrije taj Boži elan, Boži zanos. Isus spominje negdje u Evanđelju kako ljudi nemaju vremena biti s njim. Ispričavaju se. Ja imam ovo, ja imam ono, imam njivu, imam roditelje, imam ukop. Naprosto on ne može doći na red. Ako je to bilo u njegovo vrijeme, kad je bilo puno manje mogućnosti da odem od kuće i negdje boravim, sigurno da danas je još teže naći vremena za Boga. A Bog je jedini izvor radosti. Ima među vama ljudi koji nisu dobro zdravi. I ja sam među njima. Ima koji imaju neke poteškoće. Nisu zaposleni. Misle sad pod mislom kako ću platiti račun. Dakle, sve te naše obveze na stišću i sve je nama nešto priključeno u nas. Mi nemamo više ni svog bunara, ni svog đerma. Oni malo zavrnu i gotovo. Dakle, čovjek je potpuno zarobljen. On više nije slobodan. Zato gledajte, ta potreba da bude s Bogom je važna. Pa i jutro se važno. Hvala vam što ste došli. Hvala što ste naišli da Boga susretnemo svi zajedno i da kažemo, Bože, meni nešto ko da fali. A kad dojem u crkvu, ispuni me to. Mnogi od vas kažu, kad dođem na misu, osjećam se lijepo, zadovoljno, a poglavito kad se ispovjedi. Kao da s mene nešto spadne. Dragi prijatelji, učimo u našoj crkvi što trebamo činiti. Vidite da je čovjek počeo popravljati svijet. Mi smo u svoje prste umiješali, pa imamo ovo vrijeme čudno. Na jedan put 11. mjesec, južina, kiša, sunce, grmljavina, a mi se pripremali za svinjokolj. I nema je. Zamislite se vi. Ja se sjećam kao dijete, jedina radost u mojoj obitelji bila je svinjokolja i crkveni god. I u mnogima je to bilo. Zar je moguće da nam tu radost oduzimaju? Ali možemo mi naći radost u Bogu. Možemo, nekima je radost karijera, novac, prvo mjesto, politika, samo o meni da se govori, samo da sam ja prvi, a iza nas ta ostavio pakao, ruševine, djeca krvava. Djeca umiru od gladi. Vidite, to je kad Boga odbaciš. To je sve zbog toga. Nema drugog razloga. Ovaj bogati svijet se razbacuje jahtama, novcima, knjižicama, putuje, troši. Ovaj djeca, mali svijet, vidjeli ste, Bože, čovjeku srce pukne kad vidi pred nama, pred našim bogatstvom, djeca umiru bez riže. Kako kaže sveta majka Terezija, kako jedan dječak došao k njoj, vidio kako su djeca gladna, onda je otišao kući i rekao, mami, evo ja ću pola svoje riže dat za jedno dijete. Pola riže, a on ima isto od nje dobio. Evo, to je to ulje u kojem ćemo danas čuti. To je ulje radosti, ulje blagoslova, ulje milosti Božje.
Stoga vas molim da se pripremimo na ovaj susret s Bogom. Ovih dana je u Varaždinskoj biskupiji jedan svećenik držao predavanje, pa sam dvije riječi zapamtio. Sindrom izgaranja i sindrom dosade za nas svećenik. Izgaranje, nestajanje, vidite, svijeće ove nažalost ne nestaju, ulja nestaje unutra, vi to ne vidite, nema ulja u nama. Mi smo ostali bez ulja. Naš život je postao drugačiji nego oni prvjašnji svećenika, svetaca, mučenika. Gospodine, pomozi nam, treba nam ulja. Naše se svjetiljke gase. Pomozi nam da i ova misa bude dodatak koja kap, da nalijemo u svoju svijeću života, svoje srce. Da vidimo čovjeka pokraj sebe. Da ne prolazi pokraj, mimo nas nema, a ja imam. Bože, po tome ćeš nas suditi. Malo pogledajmo kakvi smo u tom pogledu i sad se pokajmo. Dragi prijatelji, kako ste vi meni? Jeste dobro? Malo smo ovako ujutro rano svi pospani, umorni. A onda kad dođe misa, pomalo se budimo. Jel? Neki se ne probude i misa prođe. Probajte se sad doći k sebi. Ostavite brige. Ostavite račune. Ostavite sve ono što vas tišti i malo dišite duboko sad. Dođite k sebi. Pa ću vas pitati. Kaže psalmist, tebe žeđa duša moja, gospodine, Bože moj. Jel žeđaš ti, gospodine? Znate, ovo piše, ali jel ja to žeđam? Jel sam ja žedan Boga? Idem sad 5 kilometara, kao što sam ja kao dijete bio na obramenici, donijeti vode za piće. Zašto? Žedan sam. Nema veze što je daleko, moram pit. Neki dan ide moj gvardijan uzgor na stube, a ja idem dole. I kaže me njemu, aj ti prođi, jer ti ideš uzgor. Kaže on, Marko, nema više ti pravila. Posve su druga pravila, niko ništa ne poštuje, to je to. Nema pravila da je stariji, da je to normalno, da onaj koji ide gore, da ga pustiš. Ne, ja ću ići, mene ti ne zanimaš. To je svijet. Takvom svijetu mi živimo. To je stvarnost. Svi se žale. Djeca se žale, mladi se žale, crkva se žali. Nigdje nešto nije u redu. Zašto? Pomrsili smo mi sve to. A Bog je to bio lijepo sortirao, lijepo složio. Djeca, poštujte roditelje, slušajte roditelje, a svi mi poštujmo te stare ljude, brinimo o njima. Nema toga. Nema autoriteta. Ko je svećenik? Ništa. Vidiš ga na ulici, nedavno me neko pitao, kaže, veličasne, bio sam negdje i jedna žena poljubi fratru ruku. Šta je to? Pa on ne zna. Pa mi smo, ja sam trčao za fratrom da mu poljubim ruku neka. To je sveta ruka, trebala bi biti. Izgleda današnja ruka, kad smo ovdje čuli, nije više, ne gori, nema tog žara za Boga. Nismo ti koji trčimo za ljudima, kažemo da, evo, daj, ja ću ti tu svjetiljku naliti ulja, vidim da ti nešto nedostaje, suješ, fali ti. Blizu si rastave braka, joj mu dođi, dođi da nešto radimo, nemoj zarastat, čuvaj tu svjetilju. Ili svećenik hoće da iziđe iz svoga, nemoj ići, ostani, to je tvoj poziv, tebe Bog pomazao.
Vidite, ne nastojimo oko toga svi trčat, neko nema nešto u kući, idemo, daćemo mu, nemoj ići nikuda. Ja imam. Ne mogu, ma ja ću ti platiti račun. Sjećam se, mogu bi ga i sad pokazat, opet njega citira velečasni Marko Mestorović, bio kod mene, imao jednu misu, pa vidim, ima nekoliko računa u džepu. Bio je već u mirovini. I na jednom tom računu, s druge strane, piše propovjed, nema papira. Štedi. Šta je to, Marko? Plaćam račun sirotinji. E, to je taj svećenik. A svi ga kritisirali, svi na zadnje noge skočili, šta Marko, šta on zna? Jer je volio svoj narod, volio svoju crkvu, pa je rekao, moram i ja nešto učiniti po pitanju mog hrvatskog naroda, da ga ne nestane mojom krivnjom. Pazite vi ove misli. Jel vi to činite? Da neko ne ode nekud. Jel činite to? Brineš se onom koji bi možda otišao i da mu pomoći. To je to ulje. Tako se ulje nalijeva. Tako se ta svijeća puni. Ne puni se grijesima. Nemojte se bojati grijeha uopće. Neće nas Bog pitati za grijehe, nego će nas pitati zašto nisi vidio brata svoga? Zašto ga nisi nahranio? Zašto si ga ogovarao? Zašto si pljuo na njega? Nisi mu pomogao? Zašto nisi bio prijatelja pozvan si i kao svećenik i kao vjernik? To je to ulje. Svećenicima treba tog ulja. Kaže Stepinac, kakav bi ja biskup bio da ne uzmem križ, Isusovi križ svoga naroda. Pazite, on uzima križ svoga hrvatskog naroda. I mi danas smo katolici, zahvaljujući Stepincu, zapamtite to. Bili bi možda ko Kinezi. Ovi danas sam baš pročitao moj glas u konzila, volio bi da i vi to pročitate. Kako je Stepinac otrovan. Pazite vi, kakvog je on ulja imao za spasenje. Ovo kaže, pazite, bdite, jer ne znate ni dana ni časa kad će se to dogoditi. Dakle, Stepinac je bio zatočen u Krašiću, u župi, gdje su bile, ja se rado toga sjećam, naše časne sestre, služavke malog Isusa iz Marijinog doma, ne ove, ali ne prije njih, koje su njega služile do kraja života. I njega su otrovali u zatvoru. Imao je neku posebnu bolest krvi, policemije, rubre, vere. Dakle, kada je neprirodnog umnažanja crvenih krvnih zrnaca, bujaju. Ali pod pritiskom svijeta došli su dva Amerikanca liječnika da ga liječe. U Kraši. I onda su oni vidjeli nešto to neštima. Pa su poželi nečim što inače se radi, što nije neka specijalna medicina, stavljali su mu pijavice na noge. Jer pijavice vuku tu krv koja ne valja. Međutim, pijavice su od toga ugibale. Pijavice. Zamislite, pijavice ugibaju i od toga umro i Stepinac. Jer je krv bila, kaže, zaražena nekim atomskim zrakama. Pazite šta su komunisti napravili s njim. Njemu su 30 litara krvi mijenjali. I ta sestra koja je bila s njim, sestra Salezija Antonija Golubić, ona je stavljala te pijavice. I kad je vidjela, obično kaže pijavica, ako je dobra krv, nije tako otrovana, onda one nabubre i zvuku to. Ne, one uginu. Pazite vi šta je naš svetac proživio. To je svećenik. To je biskup. To je nadbiskup, to je kardinal hrvatskog naroda. On je tako kupio ulja u svoju svetilju.
Tako se kupi ulje spasenja. I nije on se bunio, on je ležao, kaže, toliko teško je bio da nisu znali što će s njim. Naš Stepinac. Ali tada su i svećenici bili jači. Tada je 560 tu negdje otprilike svećenika ubijeno, jer su išli za Isusom i za Stepincom. Tada smo mi bili jaki i imali smo puno ulja. Puno ulja radosti, puno ulja Božje milosti, puno ulja svetosti, puno ulja mišljenja na druge. Spašavali su jedni druge i povezani bili međusobno. Vidite, to je to ulje. Ovo o čemu se danas govori. To su te mudre djevice. To je taj mudri svećenik koji ne da da se posvjetovnjači, koji ne ide da bude svjetski, da mu svijet plješće, nego da Kristu se pripravi. Kristu nikom nije plješkao. Svi su vikali, uzmi, raspuni ga, deri po njemu, meći tu krunu, šta se on pravi kraljem, ko je on? Evo, to je to. To je put naš. To je tvoj put. Svaki drugi put nije dobar. Nemoj se bojati križa. Nemoj bježati od križa. Zaspale su djevice, kaže. Zamislite. Mi smo isto zaspali, jer nas je zahvatio val svijeta. Pa mi idemo, recimo, na izlete u trgovačke centre. Idemo, vodimo našu djecu. Učimo ih kako da kupuju, da troše. Ne učimo ih kako da dijele. Ovaj mali koji je s majkom Terezijom podijelio tu rižu da djeca budu spašena od gladi. Zato se treba pripremati za novi svijet. Za novi svijet. Vidite, ovdje je bila svadba. To je uvijek događaj. Ali je bilo ludi djevica. Bane zaručnik iznenada. Bile su zanesene uljepšavanjem, dotjerivanjem. Zaboravile su ulje. Išle kupiti nove haljine. One, znate, prozirne. Treba deku na nju uvesti, obući kad dođe na vjenčanje. Sram je bilo. Kume, gledam, Bože moj, pa ne znaš što je što. Pa to je, mi smo posve iskočili iz kolosijeka. Ma to nije za svjenčanje. Pa to nije za sama da budeš u kući u tome. To je za nešto. Pa mi smo kršćani, te su žene kršćanke. Kakvu poruku one šalju svojoj djeci? Koje ulje? Ma to je ulje otrova. Ulje zla, ulje propasti. Naša jedna sestra ovdje baš dolazila ovdje na misu. Rado ću je spomenuti. Sestra Antonija, služavka malog Isusa, pričala mi je nešto. Bila je u Rijeci, ili na Rijeci, kako kažu, i kupila je kartu za autobus, ali vidjela je da nema novaca za povratnu kartu. Slušajte, časna Antonija, umrla je. Išla je naime do Opatije. I ona je vidjela, išla je tamo, ali nazad ne može. Pa onda išla ona od autobusa, pa će ući zadnja da kaže kondukteru, je nemam para. Zamislite vi da ona kaže, moli konduktera, nemam novaca za kartu. Jeste vi kad to doživjeli? A treba stići kući. To je ona puni ulje, sramote, ponižava se. Ona pada u zemlju, sramota je. Ta sramota, pozitivna, puni ulje. I ona nekako uđe u autobus, a stane kod vrata. I uđu tri mladića. Čupavca. I kaže, njih trojica kupe četiri karte. I danju njoj jednu. Ona gleda. Ja nisam njima rekla da nemam karte. Oni su osjetili, pazite, osjetilo je srce, sestra bježi na vrata, a oni ne daju kartu. E to je to ulje, takvim uljem punite se.
To je ulje ljubavi. Ne bacanja, da su je gurnuli sa kolodvora, ne. Evo vam, sestro, karta. Mi imamo za 4. Dragi prijatelji, to Isus od nas očekuje. Takvo ulje, i ulje dobrote, ulje blagoslova, ulje radosti. I danas kada se sjetimo kako čovjek prolazi u životu, kako mnogi uživaju, kako je sve to lijepo mnogima, kako se može dogoditi, ja opet govorim, ima ljudi koji zaista vide da treba nešto dobro učiniti. Ili kako kaže Sveta Terezija Avilska, samo Bog je dosta. Slušajte me, samo Bog je dosta, sve je drugo kao višak, ako imaš Boga, sve ovo može proći. I bolest, i zima, i smrt, sve možeš izdržati, ako imaš Boga, je ti on dosta. To je ona shvatila, nije bilo lako, težak život je proživjela, ali se Bog s njom poslužio da reformira karmenski red koji je danas uzor svijetu. Uzor čega? Molitve i pokore, ne iživljavanja, ne neke život u pokori i molitvi. To je ona učinila i to crkvi treba. Meni treba, svećenicima, nama treba pokore i križa više. I završit ću. Ovo je vrlo zanimljivo, pa oni koji tako nešto posjeduju, nekim ovo bude primjer. Dakle, poznajem dva brata, imaju jednu firmu koja dobro posluje. I na kraju godine bili su imali 4 milijuna viška. Sad jedan brat kaže, nisu baš bili vjernici, ajmo mi to podijeliti radnicima. O, zamislite vi, 4 milijuna radnicima za Božić. Kaže on, ne, nećemo mi to dijeliti. O, ne, ajmo, i nekako on, jer ovaj drugi baš je bio bezbožnik, novac mu je bio Bog. To on kaže meni sam, kasnije se to promijenilo. I podijele oni to radnicima, za mjesec dana sljedeće su zaradili 6 milijuna. Zamislite si. Pazite kako Bog odmah vraća, kad imaš ulja, kad si spreman dat drugome, nek njegova svjetiljka bude jasna, nek ide, nek i on dočeka zaručnika, nek se i on spasi, nek i on vidi djelo Božje, nek i on osjeti Božju ljubav, to vas molim. Zapamtite, ulje radosti, ulje dobrote, to će Bog tražiti od nas. Na kraju života, nemojte da dođemo pred Gospodina i da trčimo za onim pametnim djevicama, dajte nam ulja, naše se svjetiljke gase. Ne, svi napunimo ulja, jer ćemo svi dočekati Gospodina. Prošli tjedan bio sam malo tužan, nisam učinio ni jedno dobro djelo. I dođe kraj tjedna, uspjelo mi je nešto učiniti, bilo mi je drago. To je ulje. Ne dajte da se naše svjetiljke ugase kad dođe zaručnik. Amen, Fanisi Marija.